Dobar dan, dobrodošli u još jednu radionicu Vjeruj u sebe. Radionice koje smo radili sa osobama sa potresom pogođenih područja iz Gline, Siska, Petrinja i Zagreba, a projekt koji je financiran iz Europskog socijalnog fonda. Odradili smo radionice i upoznali ljude kako da naprave slike tehnikom string art, kao što je, na primjer, ova koju smo nazvali čipka. Danas ćemo vam pokušati objasniti kako to možete sami napraviti kod kuće. Potreba materijal, OSB ploča, olovka, ravnalo, škare, čekić i čavlići, to je ono što je najbitnije. Prije nego što krenemo sa samim pletenjem, trebamo zabiti čavlić. U ovom slučaju to zovemo šema na temelju koje pletemo. Uzmemo krug i ono što vam je potrebno znati, to je kako izračunati opseg kruga, zavisno od promjera ili polumjera kružnice. S obzirom da je ovo od 28 cm, znači promjer je 28, da bi izračunali opseg kruga potrebno je pomnožiti 2r, znači u ovom slučaju 28 cm puta pi 3,14 i dobili smo rezultat 87,92, znači možemo otprilike zaokružiti na 88, ili ako nećemo zaokružiti, taj broj, opseg, podijeliti sa brojem čavlića koje mislimo zabiti. Za ovu sliku potrebno je da na krug zabijemo 25 čavlića, a razmak između njih bit će 3,51 cm ili 3,5 cm. I tako smo dobili 25 dijelova kruga ili kružnice, u stvari kružnice. I nakon toga ćemo to prenijeti i na dasku. I kao što smo obećali, danas ćemo probati pripremiti sve i izraditi sliku tehnikom string art koju smo nazvali čipka. Rekli smo, izračunali smo opseg kruga, podijelili na 25 dijelova i onda prije nego što zabijemo čavliće, kako ja radim, stavim tu šemu koja se treba pričvrstiti na dasku, fino da bude simetrična sa svih strana i sa šilom označim rupice, to je jedan način. Ili drugi način, napravite si podložak koji ćete koristiti za više slika. Isti princip, učvrsti se, probuši se označuje mjesta za čavliće, koje onda nakon toga i zabijamo u USB ploču. Obično koristim ploču debljine 12 mm. Kad smo izbušili rupice, znači postavili smo šemu, fiksirali je da bude simetrična, sa ljepljenim trakom. Sa šilom smo izbušili rupice za čavliće, sad možemo ovo pomaknuti. I sljedeći posao je ukucati ili zakucati čavliće po kružnici. Rekli smo da ih mora biti 25. Koristimo tapetarske čavliće 18/20. Sad je puno lakše. Pazite da budu svi jednake visine, da budu dovoljno čvrsti i jednakog razmaka. Vidjet ćete da to ide jako brzo. I što kažu naši polaznici, djeluje antistresno. Evo, znači izbušili smo rupice, zakucali smo čavliće. Još prije nego što počnemo oplesti, treba ćemo i ofarbati cijelu podlogu.
ali prije moramo još i zakucati 4 čavlića na sva 4 ćoška. Obično 2 cm puta 2 izbušimo rupe. I to će nam služiti da napravimo i okvir za sliku. Znači, 2 puta 2 cm, inače ova ploča je 40 puta 40. Veličinu možete birati sami. I sad je sve spremno da ofarbamo i pripremimo podlogu i onda ćemo krenuti sa pletenjem. Možete koristiti sprejeve u boji, najčešće je to crna boja, ili ofarbati akrilnom bojom ili nekom drugom bojom za drvo i onda je sve spremno za pletenje. I kao što smo obećali, evo, sad ćemo uzeti crni sprej i ofarbati cijelu podlogu skupa sa čavlićima. Normalno morate zaštititi podlogu da ne bi uništili namještaj. I ono što je prednost spreja je što se brže suši. Pri tome morate voditi računa da ofarbate i rubne stranice. I sad ćemo pričekati malo, još malo, i onda ćemo krenuti sa pletenjem.